Crnogorska policija uhitila je 3 osobe zbog sumnje da su fizički napali novinarku Pobjede Anu Rejičković i članove njezine obitelji. Iz policije je priopćeno da su osumnjičeni, među kojima i poduzetnik Zoran Bećirović, sinoć prvo verbalno, a zatim i fizički, napali novinarku i njezina sina, te im nanijeli ozljede zbog kojih im je ukazana liječnička pomoć. Iz Pobjede su priopćili da je motiv napada na novinarku njezino izvještavanje. Napad su osudili i ombudsman novinarske udruge Premijer te ministrica kulture, sporta i medija Tamara Vujović, koja je istaknula da je u pitanju zabrinjavajući čin nasilja nad slobodom medija. Predsjednik Crne Gore poručio je da je svaki napad na novinare i slobodu medija napad i na demokraciju u toj državi. Država mora jasno pokazati da su ovakvi postupci neprihvatljivi i stvoriti ambijent u kojem će novinari moći nesmetano i bez straha raditi svoj posao. Zabrinjava činjenica da ovo nije izoliran slučaj i da se Crna Gora u posljednje vrijeme suočava s porastom ukupnog nasilja i netolerancije, što iziskuje učinkovitu reakciju nadležnih institucija, ali i pozornost cjelokupnog društva. Iz Pobjede su priopćili da reakcije državnih dužnosnika žele shvatiti ozbiljno kao zaštitu njihove kolegice i svih medija, a ne kao mogući politički instrument. Poručili su i da će nastaviti časno raditi svoj posao i izvještavati profesionalno. Tražimo od državnih tijela da sankcioniraju ovaj atak na osobu, slobodu medija, slobodu riječi i demokraciju. Tražimo društvo u kojem će biti nulta tolerancija napada na slobodnu riječ. Još detalja o ovom slučaju iz Podgorice donosi Predrag Tomović. Osim Bećirovića i njegovog sina, u sinoćnjem napadu na novinarku Pobjede učestvovao je Mladen Mijatović, bivši službenik Ministarstva unutrašnjih poslova. Crnogorske javnosti je poznat još iz 2019. godine, kada je kao Bećirovićev tjelohranitelj napao novinara lista Dan Vladimira Otaševića, koji je u jednom tržnom centru u glavnom gradu Crne Gore pokušavao telefonom da fotografiše Bećirovića, koji je tada bio u društvu sa višim državnim tužiocem Milošem Šoškićem. Zoran Bećirović je vlasnik više elitnih hotela na sjeveru i na Crnogorskom primorju, a trenutno najviše gradi u krugu ski centra u Kolašinu. Upravo je zbog pisanja o tim njegovim poslovima portal u vlasništvu jedne od Bećirovićevih kompanija provodio mjesecima kampanju protiv novinarke Dnevnika Vijesti iz tog grada Dragane Šćepanović. Oni su je optuživali da svojim pisanjem tjera investitore iz Kolašina. Šćepanović je cijeli slučaj prijavila policiji, obavijestila ih da se ne osjeća bezbjedno i da strahuje za život.